po prvi put u školske klupe u najvećoj osnovnoj školi na području Zaprešića sjelo 93 prvašića. U sklopu tjedna kajkavske kulture održano otvorenje izložbe pjesničke i slikarske rukoveti. Održan motoristički susret Moto kluba Ban, vikend okončan velikim motodefileom. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Novi naraštaj učenika počeo je svoje školovanje i u Zaprešićkoj školi Ljudevita Gaja. Po prvi je put u školske klupe u najvećoj osnovnoj školi na području Zaprešića tako sjelo 93 prvašića. Uz prigodni program dobrodošlice koji su pripremili učenici, nova generacija prvašića dočekana je u osnovnoj školi Ljudevita Gaja. Što se tiče nove školske godine, imamo 93 upisana prvašića. Ukupno u školi imamo 877 učenika, što je zapravo isti broj kao što je bilo i prošlih godina. Ukupno imamo 41 razredni odjel razredne i predmetne nastave i dodatno imamo ustrojenu odgojno-obrazovnu skupinu koju pohađaju 3 učenika. Dobrodošlicu u školske klupe prvašićima je poželio i zamjenik gradonačelnika Alan Labus. Svi smo pomalo uzbuđeni, to je jedan od onih ljepših dana u godini kada dočekujemo nove prvašiće koji iz vrtića dolaze u osnovne škole. Ovo je najveća škola u gradu Zaprešiću, upisale 5 novih razreda prvašića, nešto preko 90 novih polaznika. Vjerujemo da će se lijepo snaći u novoj sredini sa novim obvezama, da će roditelji biti zadovoljni s onim što im ova škola pruža, ne samo po pitanju uređenosti objekta u što je grad podosta ulagao zadnjih godina, nego i zbog toga što ga ima sjajan učiteljski kadar i evo, mislim da će svi biti zadovoljni i sretni što su upisali ovu školu. Što se tiče ulaganja unutar ove školske godine, jako smo zadovoljni sa svim radovima koji su se do sada odvijali, ali koji se trenutno još odvijaju na školi i u školskom prostoru. Naravno, imamo i planove i za dalje, brojni su planovi, ali vidjet ćemo kakve će biti mogućnosti. Ono što se trenutno odvija je izrada vanjske rasvjete na sportskim igralištima i uređenje vanjskog okoliša. Osnovna škola Ljudevita Gaja po broju učenika je najveća u Zaprešiću. Što se tiče organizacije rada u našoj školi, obzirom na broj učenika, broj raznih odjela, ali i broj učionica s kojima raspolažemo, naša škola radi u dvije smjene. U jednoj smjeni su neparni razredi, u drugoj smjeni su parni razredi, te se oni naizmjen se mijenjaju. Znači, intencije cijele države zapravo su to da se ide u jednosmjenski rad, da bi sve škole bile u jednoj smjeni. Naravno se to može, ali nužna su dodatna ulaganja u infrastrukturu, broj novih učionica kako bi se zapravo učenici mogli smjestiti u jednu smjenu. Škola je za ovu školsku godinu uspjela osigurati gotovo sve pomoćnike u nastavi koji su im potrebni. Što se tiče djece koji trebaju pomoćnika u nastavi, imamo 11 učenika koji to zahtijevaju, odnosno za koje je ukazana takva potreba. Proveli smo natječaj i temeljem tog natječaja zapravo nama nedostaje još jedan pomoćnik, te se nadamo da ćemo to u ponovljenom natječaju uspjeti nabaviti. Novi osnovnoškolci započeli su jedno od najbitnijih poglavlja u svom životu, na kojem će kroz 8 godina mnogo naučiti, ali i steći brojne uspomene i prijateljstva. U sklopu tjedna kajkavske kulture održano je otvorenje izložbe pjesničke i slikarske rukoveti. Radi se naime o darovnici zbirke Biškupić galeriji grada Krapine. Od sada je u galeriji grada Krapine čak 198 grafičkih listova iz zbirke Biškupić. Radi se o izložbi koju je otvorila ministrica kulture. Radi se o grafičkim mapama nastalim prema stihovima pjesnika. Većinom ovih pjesama u mapama su pjesme Luke Paljetka. Evo, on nam je ukazao čas da dođe danas ovdje na otvorenje ove izložbe i on će i na samom otvorenju ukazivati stihove
vezane uz dijela koje su nastala? Ja s gospodinom Biškupićem surađujem već čitav niz godina, a on pak surađuje s nizom velikih i možda najvećih naših grafičara, umjetnika, koje ja također poznajem. A veza između slikarstva i poezije je, kako bih rekao, nešto što se ne da odijeliti. Gotovo su sukladni. Poezija neprestano traži sliku, a slika traži riječ. I tu smo se negdje našli sa svim tim umjetnicima s kojima sam imao čast surađivati, ponuditi im svoje stihove, a onda su oni u njima našli svoje svjetove i ostvarili ih. Možda je to najljepše od svega što se dogodilo zapravo i to želimo večeras pokazati. Supružnicima Biškupića zahvaljeno je na daru, ali i na svemu što jesu činili i čine za krapinsku te kulturu tog dijela Hrvatske. Radi se o jako vrijednoj donaciji zbirke Biškupić, zbirke koja je nedavno proslavila 50. obljetnicu, utemeljena 72. i u tih 50 godina ili 5 desetljeća zapravo prezentirala kroz bibliofilska izdanja u prvom redu vjerojatno sve najveće hrvatske pjesnike i umjetnike, grafičare u prvom redu, ali i druge slikare, crtače, ilustratore. To je nešto što postoji u tradiciji zapadnih naroda, recimo Francuzi imaju, to se zove autori dviju knjiga. U stvari i isto u Italiji, u Njemačkoj, u Zapadnoj Europi uopće takva tradicija tih lijepih finih knjiga postoji. Pa sam ja samo nešto što sam naučio dok sam živio 10 godina u svijetu, primijenio onda i u Hrvatskoj. 72. godine sam počeo izdavati te bibliofilska izdanja i lijepo je to bila, mi je namjera da spojimo nekako ljude koji slikaju, crtaju i ljude koji pišu. U prvom redu poeziju, ima naravno i nekoliko knjiga gdje se, u kojima su neke rasprave o umjetnosti, ali i takvih je vrlo malo, uglavnom su to knjige poezije. Uz izložbu pjesničke i slikarske rukoveti u galeriji grada Krapine otvorena je i gostujuća izložba Tomislava Buntaka. Proteklog je vikenda u blizini Westgate-a održan moto susret motokluba Ban. Okupljeni su tijekom 2 dana uživali u dobroj glazbi i odličnoj zabavi velikim motodefileom kao završnicom. Veliki broj ljubitelja motocikala iz cijele Hrvatske i ove se godine okupio na moto susretima motokluba Ban Zaprešić. Tijekom dvodnevnog susreta posjetitelji su imali prilike uživati u dobroj zabavi, druženju te još boljoj glazbi. Zahvaljujem svima koji su došli. Posebno bih htio zahvaliti gradonačelniku Turku, poglavarstvu cijelom grada Zaprešića, dječkima iz komunalnog. Ne bih htio nekog zaboraviti, svima koji su nam pomogli ovaj susret da organiziramo. Svi smo jedno, svi smo isto, dobar je štimuk, nema, što reći? Sam nek se ponovi sljedeće godine, eto. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje sunčano vrijeme. Jutarnja temperatura dosezat će 15, a dnevna 28 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!